Dario Krasović, dođi do mene, Dario, treba te Mateo, sin. Evo ti tati. Polako sam. Kaže Kike, ko hoće, hoće, ko neće, zna se gdje će. Mjesna industrija Bajera ima za svakoga mjesta. Znači, kapaciteti nisu popunjeni, a i mjesnice Blaško, i Conco, i Busovača, svi, svi znači. Znači, ima mjesta. Naravno. Ima i ostali mjesnica koje ne spomenu, neka se ne ljuti. Ima i mjesnica Tanasić, Busovač, jel tako, Borise? Pata i Boki i majke, mi isto djecu. To ne mogu, to mamu iza leđa. To djeci, to Boki. Koji mobitel? Evo borimo ove, momek, ostani momek ovdje, kod WC-a izgubljeni. Prijatelj, evo dječak ovdje, sa lijeve strane tu su momci, nisu meni.